Dobar večer, dobrodošli u 39. po redu podcast portala Srednja HR. Danas pričamo o hrvatskom jeziku, pravopisu i gramatici, a s nama u studiju je Željko Jozić, ravnatelj instituta za hrvatski jezik i jeziku Dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu, dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, pošto pričamo o hrvatskom jeziku, sad se obilježava i mjesec hrvatskog jezika pri institutu gdje ste vi ravnatelj. E, možete da nemo ovako reći nešto malo više o, o mjesecu hrvatskog jezika, kako je krenula ta inicijativa i što je zapravo njen glavni cilj? E, je, bila zapravo da pokušamo više govoriti o hrvatskom jeziku. Recimo to tako, jer smo, kad sam postao ravnatelj instituta, imali smo više događanja uvezanih s dane hrvatskog jezika negdje u objavljivanju deklaracije tamo sredinom ožujka da su je proglašeni dani hrvatskog jezika a nama su ti dani bili prekratki recimo tako da su taj, taj to, to, razdoblje tih nekih četiri pet dana je bilo zapravo premalo za sve ono što smo mi htjeli i predavanja razna i tribine i okrugli stolovi i predstavljanja naših izdanja nastupi u medijima i shvatili smo zapravo da je to razdoblje prekratko da budući da je 21. veljače međunarodna materijskog jezika koji je UNESCO progleda, hmm. Pa pa to je baš zgodno da se, da se spoji dakle, međunaroda i jezika Inače, i ovaj objava deklaracije 17. ožujka. To je otprilike nekih mjesec dana i ta nam je vjera bila sasvim dovoljna. A cilj je bio da to ne bude samo manifestacija koja će, koju će provoditi institut za hrvatski jezik i jezik isključivo, nego upravo obratno da se svi koji to mogu, koji žele i osjećaju potrebu za ti. Dakle, u svakom slučaju, hrvatski obrazovni sustav, dakle škole, osnovne srednje knjižnice i uh, sve druge ustave u kulturi. I ono što nas su jako ugodno zanadilo da smo doživjeli veliki, veliki odziv. Mm -hmm. Brojnih institucija, brojnih škola, brojne su škole uključile. Uh, znamo da konkretno da je vaše knjižnice vrlo agilno i aktivno djelo i upravo u mjestu jezika organiziraju predavanja na tjedna razini bude Davanja, već dugi niz godina, to je od 2014. godine. Tako da smo ovaj cilj postigli, osim toga i budući uh, da sam ja evo posljednjih nekoliko dana dao više razgovora, sam obavio u vezi s hrvatskim jezikom, intervjua za razne medije, pa ovaj, naravno i ovaj, uh, to je zapravo taj cilj da se više govori o hrvatskom jeziku, afirmativno da se govori, da se govori koji su njegovi problemi, koji su njegove, koja je njegova uloga danas u društvu. Mislim da je to, uh, evo, sasvim je, uvori, recimo tako, jedan legitiman Legitiman čin da se tako nešto proglasi i evo, mi smo to proglasili, dakle to niko nije posebno proglasio, ali so smo to poželjeli i to su zapravo ljudi prihvatili. Da, zapravo, jako mi je očekivano i logično da se time, pošto imamo institut za hrvatski jezik i jezik, je da se bavi takvim manifestacijama. Evo, recite mi sad, spomenuli ste da ste zapravo shvatili kad su proglašeni dani hrvatskog jezika, da imate previše toga što za što zašto imate malo vremena, pa je tako nekako stvari s drugim nekim faktorima, došli mi s hrvatskog jezika. Kakve ste sve manifestacije imali? Što imate sad evo planirano do 17. ožujka? Neke zanimljivije možda da nam izdvojite? Pa evo, zanimljivo je recimo to da imat ćemo nekoliko predstavljanja naših izdanja. Ćemo, objavili smo svoje jedno izdanje koje nam je jako važno, Hrvatsko vojno nazivlje kroz veća, naše kolege Dalibora Vrgoća. Tu smo, tu smo izdanje objavili, u nedavno i predstavit ćemo na hrvatskom vojnom učilištu je on zaposlenik, to je kapitalno dio hrvatske terminologije odnosno hrvatskog nazivlja. Imat ćemo Dane otvorenih vrata, ćemo predstavljati svih naših izdanja u napretko hrvatskom kulturnom društvu napredak, a imat ćemo i dan otvorenih vrata u ovom zadnjem tjednu, dakle u tjednu do 17. mislim da od 13. do 17. ožujka kada ponovno organiziramo sat hrvatskog jezika u institutu, preko putem društvenih mreža i čak i uživo ponovno nakon evo nakon tri godine imat ćemo uživo. I pozivamo sve škole, osnovne škole i srednje škole u ulici Hrvatskoj pa i izvan, jer smo imali dosta, dosta onih koji su nam dolazili i izvan Republike Hrvatske, gdje se u školama, gdje se hrvatski jezik u Bosni, u Crnoj Gori, u Austriji i slično. Dakle, i pozivamo da dođu da naši kolege znanstvenici održu određena predavanja koja bi njima bila zanimljiva. A predavanje doista su vrlo vrlo širok širo raspon tema od povijesti hrvatskog jezika hrvatske direktologije, hrvatske onomastike, jezik društvenih mreža najčešće pogreške u hrvatskom jeziku mm -hmm. hrvatskom standardnom jeziku i tako dalje dakle tema zapravo ne nedostaje veliki je interes škola mi smo prošlih godina ovo kad je bilo, kad je bila korona i kada je bila ta epidemija onda smo imali ta mrežna odnosno online predavanja ja ne znam točno koliko je škola, bilo obuhvaćeno ono desetke škola, a kada smo imali uživu, kada su nam djeca dolaze, dolaze za vani škola, onda smo imali više od 500 djeca. Da. Dakle, prodefinira instituto. Dakle, to su samo neke od manifestacija, osim, kažem, silnih predavanja, izlaganja, sudjelovanja raznih skupovima, teško je pobrojati se skupa, ali u biti, da, sad se pokazuje da je ta mira nama sasvim dovoljna, da ipak govorim hrvatskom jeziku, osim toga, to je naš posao, to je ono što mi volimo, ono, da samo da to je, to je poziv evo malo prije ste spomenuli d, uh, u zemlje u regiji uh, gdje se recimo govori po hrvatski jezik pa sad jedna stvar koja mene ovako baš osobito zanima koju jako često čujem ono nekako u nekakvim svakodnevnim raspravama uh, gdje se ljudi raspravljaju aha hrvati srbi bošnjaci hercegovci crnogorci svi se i više nego razumijemo i pričamo nekim dosta sličnim jezikom neko tvrdi da pričamo istim jezikom neko tvrdi da ne sad uh, o čemu je hrvatski, hrvatski, a srpski, srpski, a crnogorski, a recimo crnogorski. Pričamo li mi istim jezikom ili su to samo jako slični jezici? Kao evo, čisto iz neke stručne perspektive, da nam kažete? Pone prije treba reći da, naravno, hrvatski i recimo tako dakle, srpski, bošnjački i crnogorski, to su različiti jezici, različite, različite standardni Dakle, hrvatski jezik čini jako mnogo toga što nas razlika od drugih jezika. Isto tako, dakle, za nekakvu za neku razdjevu jezik što bi nama bilo važno zašto bi se hrvatski jezik isticao i što je zapravo specifično za hrvatski jezik kada se razumijemo i tu da, doista ima mnogo pitanja kad ljudi pitaju pa dobro razumijemo se to su onda isti jezici to nije tako niti je to jedinstveni slučaj da su, da su jezici samorazumljivi nordijski jezici su samo samorazumljivi dakle razumiju se između sebe a opet su različni. Opet su različiti tako je S druge strane dakle jezik ne čine samo ti genetski tipološki kontaktni kriteriji. To, to nisu to jedini kriteriji koji određuju jezik. Naravno, tu postoji taj vrednostni kriterij koji je jako važan i koji zapravo govori što nama jezik, što nama jezik znači i što mi i kako mi jezik doživljamo. U tom smislu povesni povijesna, kulturno-identitetska nadgradnja hrvatskog jezika od njegovih samih početaka, doista ga čini specifikumom na ovom području i mislim da uopće nije nikakav problem da Uh, govornici hrvatskog jezika vrlo lako prepoznaju govornika hrvatskog I govornika srpskog jezika. Mm -hmm. uh, što se tiče bošnjačkoga i crnogorskoga, tu su malo veći, veći problemi. To su ipak jezici koji su relativno ovi u smislu uh, postojanja izvjesne tradicije i tu postoje izvjesni problemi kada pokušamo načiniti razdjel između hrvatskoga recimo i, i bošnjačkoga, hrvatskoga i crnogorskoga. Doista postoje neke specifičnosti koliko je to sad u domeni uh, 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 različit standard jezika, to nije moje. Ja govorim iz perspektive hrvatskog jezika. i govornika hrvatskog jezika. Hrvatski jezik je nedvojbeno zaseban uh, srednjoj južnoslavenski jezik. Jezik koji uh, je, uh, ima jako bogatu tradiciju i kada se pogleda njegov povijest razvoj, odnosu na sve druge jezike, on je, je nevjerojatno bogat. Zbog toga, a da ne govorimo o svim drugim, kažem, elementima, variablama koje su zapravo uh, uh, se pojavljivale u procesu razvoja i standardizacije hrvatskog jezika, mnogo toga je utjecao na razvoj hrvatskog jezika, što nije utjecalo na razvoj nekih drugih jezika. Zbog toga, kažem, jezici koji su potpuno genetski srodni i oni su vrlo srodni, ipak nisu isti. Ja mislim da, i što je jako važno isto napomenuti, svi oni koji govore da mi ne razumijemo srpski jezik, bošnjački, zanogorski, oni mu isto rade na izvesta način, rade hrvatskom jeziku štetu, jer to je to da, kako se kaže, biti slijep pored zdravih očiju jednostavno to nije istina. Mi se doista razumijemo i to ni na koji način ne ugrožava hrvatski jezik. Ali to ostavljam, kažem, neki možda s nekim starijim kolegama koji su možda još uvijek u nekakvom strahu da će hrvatski jezik propasti ili da će hrvatski jezik, da će da hrvatski jezik mogu, možda ugroziti srpski ili ne znam nijak što. Ili, to su, da. da. gledajte, to su očito neki atavizmi iz prošlosti, neki strahovi koji su bili možda prije nekih tamo 70-ih, -80 80-ih godina. Danas to više nije slučaj, pogotovo kada se gledaju mlađe generacije, ja mislim da uh, mlađe generacije nisu toliko time opterećene. Dakle, nisu u strahu. Oni to primjećuju, ali nisu u strahu. I uh, po meni uh, sama priča o hrvatskom i srpskom danas uh, je gotovo... Uh, a ne mogu reći da je baš ono jako goruća, ali uh, nije ta vaš tema koju bih koji bismo mi trebali se opterećivati. Zbog toga što je hrvatski jezik, evo već deseta godina, uh, 24. službeni jezik Europske unije, Hrvatski se, Hrvatski se dakle, sasvim ravnopravno upotrebljava u svim institucijama Europske unije. E, za razliku od nekih drugih jezika, od srpskog, bošnjačkog, crnogorskog, ga će se to dogoditi i za te jezike to mi doista ne znamo i hoće li se uopće dogoditi. Ali sada iz ove perspektive naš jezik, hrvatski jezik je u sjajnoj poziciji i mislim da je jednostavno čak i deplasirano danas to nametati kao osnovnu temu Uh -huh. hrvatskog jezika, uh -huh. razlikovnost prema srpskom ili prema nekim drugim jezicima. Uh, svako razdoblje, a i ovo razdoblje u razvoju hrvatskog jezika, uh, ima svoje teme. Ta tema je po mom mišljenju absolvirana. Ona više nije tema. Ona je ne tema. Uh -huh. Srticom između, odnosno sa spojnicom. Dakle, to nije toliko tema. Sad je tema nešto drugo. Kako se zapravo hrvatski jezik razvija, kako se odnosi spram, uh -huh. kakav je njegov odnos spram uh, tuđica, spram anglizama, spram uh, uh, svega onoga što zapravo je važno za funkcioniranje jezika, za kakav je odnos hrvatskog jezika prema terminologiji, prema nazivlju, kako radimo na tome i kako mi činimo zapravo da taj hrvatski jezik bude potpuno funkcionalan u okvirima sada sasvim novim, u okvirima Evropske unije, zajednice jezika, široke zajednice, 24 stužbe jezika i mi smo ondje, kako se mi prema tome odnosimo, kako se država odnosi prema prema jeziku. Dakle, to su po mom mišljenju teme hrvatskog jezika danas u 21. stoljeću, a ne toliko više uh, bečki knjižni dogovor iz 1850. godine, prozo no, pravopis iz 1892. ili ne i ja, uh, Novosadski dogovor iz 50. godina. U tom smislu, kažem, ja sam više fokusiran, a vjerojatno i, i dobar dio mlađe populacije, fokusiran zapravo na hrvatski jezik danas. Uh, upravo to je moje, moje sljedeće pitanje, moja sljedeća tema. Uh, uh, zapravo, kako sa svakom novom generacijom vidimo, barem ovako u razgovornom jeziku, mi dolazimo stalno u kontakt e, sa mladima. Jer s mladima radimo, e, pratimo obrazovanje, e, svake godine novu generaciju maturanata i primjećujemo da svaka nova generacija ima nešto novo u svojoj komunikaciji. To je sad i, i tu e, ovaj, u pitanju je imni. Naravno, jezik kojim, se, kojim se služe, e, vokabular i tako dalje. E, sad, evo, e, zadnjih 20 godina je zapravo dosta interesantan nekih period, jer mislim da u tom periodu ljudi su počeli masovno koristiti tehnologiju, razvili su se za njih 20 godina, praktički već postoje skoro 20 godina društvene mreže, um, imamo pristup internetu na svim uređajima koji je nastavno ono, na tlan ruke. Uh, dopisivanje je već praksa koja traje, evo, možemo reći nekih 20, 20 godina. Uh, kako to, budući da se tehnologija velikom brzinom razvija, kako to utječe evo, na hrvatski jezik i, i možemo li mi uopće, je li teško jezikoslovcima pratiti na ono kako tehnologija i razvitak tehnologije utječe na uh, promjenu uh, jezika i recimo izraze koji se koriste možda čak i na, uh, evo, na, na standard u smislu um, evo jako puno kratica jako puno tuđica jako puno nekog ono slenga ja mislim da, da postoji nekakav nekakav vremeplov da, da me vrati recimo nekih stotinjak godina, odnosno dvije stotinja godina unazad, vjerojatno bih naišao na slične probleme interaktornih krogova, ljudi koji od pera, ljudi od pisma, ljudi koji su se dopisivali, da su i oni tada, negdje tamo početkom 19. stoljeća imali sličnih problema. Razvoj tehnologije, razvoj industrije, industrializacija cijelog svijeta praktično se događa početkom 19. stoljeća. Uh -huh. I što se događa? Dolazi, naravno, dolazimo do, do jako mnogo pojmova tada u 19. stoljeću, jako mnogo pojmova koji nemaju uh, ekvivalent uh, hrvatski za određene uh, strojeve, za elektroniku koja se te, kasnije javlja dalje Dakle, uvijek mi to imamo nešto, događa se nekakav razvoj i prilikom toga razvoja dolazi do uh, dolaska velikog broja riječi iz stranih jezika, dakle iz onih područja, iz onih jezika u kojima se ta tehnologija konkretno razvija. Ovdje sad kad govorite, govorite o, o, o računom tehnologiji, uh, kad govorite tome, govorite naravno i o i ovoj komunikaciji putem društvenih mreža, a znamo da je engleski jezik tu dominant. Dakle, danas situacija, po mom mišljenju, gotovo identična kao što je bila prije 200 godina. Danas isto mlađe generacije u sigurno upotrebljavaju određene izraze, ja sam toga također svjedok, upotrebljavaju izraze koji su nerazumljivi starijim generacijama. I sad što dolazimo do toga, do ovoga, kako to postoji naravno uvijek, pa postoji danas naravno taj sukob generacija, stariji nerazumiju mlađe, kako oni to govore, odnosno kvare jezik. Mislim da od cijelova priča se mogla, mogla staviti i, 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 prije 200 i prije 100 godina. Uvijek je tako bilo. Uvijek su mladi bili ti koji su e, nešto mijenjali u jeziku, jezik e, upotrebljavali na nekakav spoj, svoj mm. i sebi koristan način, kako bi oni htjeli. A, kratice koje mladi upotrebljavaju. A, prvo sam vidio jako mnogo kratica na engleskom. Pa sam onda relativno nedavno pročitao jedan članak u novinama gdje su kratice na hrvatskom, što su još, još manje meni bile razumljive. Vidio sam Uh, i s mnogo izraza, pa sam čitao jedan tekst, uh, pa je netko nekoga ghostao, uh -huh. pa je, pa je ovaj sinao poruku i tako dalje. I naravno da je to meni bilo ono, uh, da, sam moram pitat uh, o svoje mlađe ukućane što to zapravo znači, uh, ali to je, je uobičajeni proces. Pa kako smo mi dobivali izraze, izraze koje smo preuzimali iz njemačkog jezika, telefonirati. Kako, je, uopće došli do toga glagola? No, to je njemački glagol. Mi smo ga prilagodili svome hrvatskom jeziku i upotrebljavamo taj izraz sasvim, recimo tako, sasvim normalno standardno jezično. A, opet, po mom mišljenju, treba uvijek naći nekakav balans. Ne treba ni pretjerivati i treba je jezikoslovci koliko god je moguće a djelovati na način da pomognu da se baš jezik ne pretvori u jednu nerazumljivu kašu u kojoj će samo određena skupina ljudi razumjeti određene izraze mislim da je dobro ako već a, a, ako a, a, kada ljudi prestaju komunicirati putem društvenih mreža u privatnoj komunikaciji da ipak nastoje koliko god je moguće da nastoje a, potražiti određeni izraz a moguće je moguće je u hrvatskom jeziku potražiti i naći ako ne barem ništa drugo onda barem smisliti neki izraz koji bi mogao a, možda pobliže označiti određenu pojavu određenu radnju a koja bi bila razumljiva svima. Dakle, ovdje govorimo o standardnom jeziku. Standardni, hrvatski standardni jezik ili bilo koji drugi standardni jezik, on podrazumijeva jedan dijapazon izraza, konstrukcija koje su zapravo razumljive svima i svim skupinama, i svim dobnim skupinama, i svim socijalnim skupinama, i svim skupinama, recimo, tako, govornika određenog jezika koji govore određenom dijelektu. Mi znamo da je hrvatski jezik poprilično nazveden smislu mm. da imamo uh, govore koji se međusobno uh, uopće ne razumiju kad bismo uzeli nekoga bednjanca ili kad bismo uzeli nekoga sa visa oni bi se jako teško razumjeli Jako teško razumijeli, da mm. da ali uh, oni se mogu sporazumijeti zbog tog što postoji standard mm. dakle ovo samo primjenimo i na, na, na ovo što sad govorite da i mladi koji upotrebljavaju izraze određene trebaju naravno kada govore hrvatskim standardnim jezikom onda je tu neka sasvim druga priča i to nije ništa neuobičajeno to je to je, jer, jer upotreba kažem izraza iz engleskog pogotovo žargonskoga jezika a, nije nešto što bismo mi sad, trebali silno prihvaćati u hrvatski jezik, odnosno nekritički prihvaćati u hrvatski jezik. A vi podsjetite da je hrvatski jezik zapravo u svojoj povijesti ima jako, a, a, jako snažno izraženu potrebu za razumljivosti, ima je snažnu, snažnu potrebu da iz, se izražava na Hrvatski, hrvatskim jezikom da zamjenjuje strane izraze hrvatskim, hrvatskim, izrazima. Pa najveći tvorac, najveći kreator u jeziku Bogoslav Šulek iz sredine 19. stoljeća je stvorio na stotine novih hrvatskih riječi koje mi danas upotrebljamo, je samo on, naravno, jest. najveći, dakle, upotrebljamo stotine hrvatskih riječi koje nisu bile poznate uopće prije prije njega. Dakle, on ih je ili stvorio po uzoru na češki, slovački, nego slovak, ili, je, ili, ih je sam, sam, sam stvorio na sam sebi svojstven način. Mnoge od njih, kažem, su se usvojile, neke nisu. Mnoge su se usvojile i mi danas njima, njima sasvim, govorimo, sasvim dobro govorimo. Mi ne razumijemo zapravo, ne svaćemo da riječ časopisi, kolodor ili nogostup, da te riječi nisu bile, nisu bile do devet stoljeća uopće zabilježeni u jednu hrvatskom riječ. Čak i Ban Ivan Žuranić, što jako zanimljivo, izmislio riječ Kišovran mislim već sladoled nosorog računovodstvo veleizdaja to su riječi koje je on kreirao dakle stvaranje riječi također je normalan i uobičajen proces. proces ali on se događa prirodno i ja sam ja sam uvijek za to da za jednu recimo tako grano salis za jednu jezičnu kreativnost za tvorbu riječi ali ne ne karikirano kao što se to također događa u hrvatskom prostoru Eto, to je isto nešto što je meni zapravo jako interesantna tema. Postoji jako puno nekakvih tuđica koje su ušle u nekakvu razgovorni jezik barem i za koje je teško sad iz ove perspektive zamisliti kako ćemo mi pronaći nekakvu hrvatsku riječ da bismo je da bismo, da bismo adekvatno opisali od neku određenu stvar ili radnju na koji način se evo jezikoslovci možete mi to objasniti od, od, u nekome periodu odlučuju aha ovo je riječ koja i dolazi iz stranoga jezika ali mi ćemo je ipak usvojiti nećemo tražiti dalje odnosno shvatili smo ne, da nema potrebe tražiti neku baš ono, stvarat novu riječ hrvatsku a kada i kako se odlučuju ne ovo nam, za ovo nam treba hrvatska riječ kako taj proces ide ili postoji uopće postoji li uopće proces iza toga ujednačeni pa jako je teško danas to govoriti pogotovo u razdoblju u ovom dobu u kojem mi živimo u dobu, dobu medija koji nisu pod kontrolom recimo to tako I vaš portal nije pod kontrolom u smislu da sada a, vi prije nego što objavite određenu, određenu vijest a, imate neku riječ da sad idete odmah pitati je li to u redu smijem li ne smijem li dakle toga danas nema demokracija je to jest uzela maha i to je dobro a, a, i više se na hrvatski jezik i po mom mišljenju niti ne može utjecati na način da se s neke visoke pozicije nekog centralnog komiteta jezika da se kaže mora biti ovako. Ja mislim da se jedino što, što mi kao jezikoslovci možemo, mi to a, i činimo u Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje, mi nastojimo dati preporuku. Mi preporučujemo kada vidimo ili kada se nama netko javi, ima s nekim pitanjem kako da riješi taj problem, mi ga onda riješimo na način da se sastanemo i vidimo zapravo što bi bilo dobro. Evo konkretno baš imamo slučaj spomenuo sam pandemiju kada je bio taj lockdown. Dakle, to je izraz iz američkog zastorskog sustava koji je tek 1974. godine prvi put upotrebljen. Prije toga ga nije bilo u riječi sem, engleskog jezika do 1974. Pa znači, ne znam točno godinu, no. nije ni bitno Uglavnom, dakle, to je novo izraz. A U hrvatskom jeziku je bio sve prisutan. Doista je išao mnogima na žicu. Sam vidio brojne političare koji su rekli, pa dobro, što je s tim lockdownom, za se to ne može prevesti na hrvatski jezik? Je li to zapravo bio taj najbolji mogući izraz, jer mm. je nije prilagođen na hrvatskom jeziku. Imate dvostruko V, imate taj lo k, pa log down, izgovara se g, B, D, to je način pozvučnosti, tako. I ono što je, što smo mi na kraju, kad smo, na kraju, ali u nekom trenutku smo shvatili, pa da, ajmo i mi predložiti nekakav hrvatsku, neku zamjenu, za to je smo predložili razgovarali smo, sjeli smo kolege iz odjela za hrvatski standardni jezik i onda smo se dogovorili zapravo da se odlučimo za zatvaranje kao izraz koji bi zamijenio lockdown. I mi smo to pustili na Hinu kao vijest da je to naša preporuka, dakle to nije obveza, jer mi ne možemo nikoga prisiliti niti vaš portal, niti bilo koji drugi portal, niti bilo koji druge novine ili bilo koji mediji da se služe baš tim izrazom. I ono što meni znadilo da su ljudi poprišu prihvatili. To na kraju sam poslije sam vidio da, da ljudi jako upotrebljavaju taj izraz, bolji im je, razumljiviji i zapravo... Razumljiviji, definitivno. A, e sad, uh, sam proces kako se određa riječ posvaja, odnosno ulazi u hrvatski jezik, mijenja se na izvestan način, da li se namijenja i fonološki, uh, ili se, i pravopisno, gramatički i tako dalje, ili ostaje ista, ili će doći do neke zamjene, to je jako dugi proces i vrlo individualan za svaku riječ. Ne postoji ono formula da možemo reći, e, ova riječ će ući u hrvatski jezik bit će tako i tako i tako, to jednostavno ne postoji. Stvari naravno i uporabne norme, to je također jako važno. A koliko puta će se određena riječ pojaviti u medijima, hoće li a, a, biti frekventna, a koliko će biti frekventna, kao što recimo taj lockdown, da se začita ta epidemija i gomila izraza koja je došla zajedno sa epidemijom, mi smo se s time uhvatili u košac, mi smo u institutu napravili odmah početkom 2020. godine. To je prvi pojmovnik, uh, uh, epidemijski pojmovnik, pojmovnik koronavirusa koji je načinjen u bilo kojem jeziku na svijetu. Iza nas su slijedili zemci, slovenci broj i brojni drugi, ali mi smo se prvi tome dosjetili jer smo shvatili koliko izraza ima koji su uh, nerazumljivi i su jasni. Pokušali smo dati neke zamjene za hrvatski jezik, nismo se šalili kao slovenci su imali šmrco sram ili tako nebo i slične izraze mislim šeg i nizozemci i ovaj dakle imali su razne izraze mi smo bili malo ozbiljniji jer je situacija barem tako su mnogi kolege rekli ipak je situacija preozbiljna bismo se šalili s tim i nismo se šalili ali smo načinili jedan popis pojmovnika od nekih 300 400 tinjak pojmova koje smo nastojali koje smo nastojali prilagoditi hrvatskom jeziku dakle vrlo individualno što se tiče svake riječi a, nema pravila, a, a mi smo uvijek za to, ako ikako moguće neku riječ a, zamijeniti, stranu riječ zamijeniti hrvatskom riječi. I to ne mora uvijek biti a, neka izmišljanje u jeziku. Doista može biti da iz riznice hrvatskog jezika zatvaranje nije nova riječ. Ali u kontekstu epidemije može biti potpuno zatvaranje, djelomično zatvaranje. Dakle, to može biti, ne mora biti, mm -hmm. a, vidio sam razne primjere, društvo, staj ili kako su još neki izrazi dosta smiješni bili koji zapravo nisu zaživjeli osim u natječaju za, za, za novu hrvatsku riječ Svijek. dakle ću. mi se ne vidjeti time mi se bavimo jednim recimo tako zdravim i rea realnim uh, realnom produktivnošću u jeziku da učinimo jezik razumljivim a ne da ga izvrgamo ili podsmih ili rumu e, meni se ovo zapravo ako sviđa, vi sjećam za te riječi ovaj, za, preporuke za zatvaranje jer mene je osobno oko novinara u mene uvijek smetala riječ lockdown ne toliko zbog toga što je, što je tuđica, nego zbog toga što je ona nosila sa sobom nekakvo značenje iz društava u kojima se koristila, značila je potpuno drugačiju stvar. Mi nismo imali lockdown, recimo, na, toliko, evo sad stvarno gledamo od strane stvari nismo imali takav lockdown kao što je su imale neke, neke druge zemlje. Nije bio toliko striktan. I meni je to lockdown uvijek zvučilo, aha, ovo je previše striktno za ono što mi upisujemo. To je zato, zaključate nekoga i nema van. Da, u nas nikad nije bilo tako. Ko nas nikad nije bilo Sračno. tako. I onda evo, taj, taj moment da imamo uh, djelomično zatvaranje, od odluka o tome, je jako, jako razumljivo za svakog. Ali zanimljivo je još nešto u nekim strukama, u recimo bankarskoj struci, dakle, ekonomije, Imate hmm? jako mnogo izrasa koji su, uh, koji su engleski i koji nisu razumljivi uglavnom ljudima. I tu je, tu je nastao problem uh, kod, uh, mislim kod outsourcinga prije nekoliko godina, zato smo i pokrenuli portal bolje Hrvatski, baš zbog outsourcinga i trebao biti Zakon o outsourcingu uh, odnosno o tome uh, kako će se određeni pomoćni poslovi uh, dodijeliti određenim vanjskim tvrtkama. Dakle, neće biti rješenja što bi se rekao, in-house odnosno da. kućnih rješenja. Dakle, a, postoji i jedna tendencija onih koji su upotrebljavaju engleske izraze, postoji tendencija da se zapravo grade da su a, načitani, da znaju strane jezike, da su na nekom višoj razini od ostalih govornika hrvatskog jezika. I tu ima malo, recimo, to tako pomodnosti, a, a pomodnost je, koliko, se, koliko je meni poznato, poprilično prolazna stvar. Danas je to pomodno, moderno, danas je moderno govoriti engleskim jezikom, upotrebljavati engleske izraze, a, prije nekih sto godina je bilo moderno upotrebljavati njemačke izraze, je prije 200 francuski izraze, nekad je bilo šik govoriti francuski, pa onda je bilo hoh govoriti njemački, sad je in govoriti engleski. Dakle, stvar je, možda će za 100 godina biti ti pomodno, ili kako se to kaže na kineskom, šmao, govoriti kineski. Dakle, da. a, a, stvar je pomodnosti, ali to, po mom mišljenju, u nekom dubinskom smislu ne utječe pretjerno na Hrvatsku. Da meni jako to, ovaj, jako, jako interesantno. A... Što ste sad malo prije spomenuli, pa mi je, pa mi je palo na pamet. Evo, korištenje baš tih engleskih izraza ja primjećujem osobno u, u korporativnim okruženju. Imamo jako puno prijatelja koji rade u, ili bilo u marketinškim agencijama, bilo u, evo sad ću ja iskoristiti, se toh IT firmama, dakle, isto opet nekakve računalne digitalne agencije u kojima se koristi jako puno tih izraza jer je vjerojatno u nekom trenutku strani klijenti postalo jednostavnije i onda ja se često nađem u poziciji u kojoj teško razumijem kad mi netko kaže SRM, kad mi kaže neku kraticu koja je na engleskom jeziku i ne razumijem točno, točno što znači. Kako u tom smislu imamo li tu nekakav, je li to stvara nekakav utjecaj ozbiljniji na hrvatski jezik evo recimo to je ipak nešto što ljudi gdje ljudi na poslu provode jedan ono većinski dio svoga svog radnog dana jel tjedna um, kako onda taj um, sklop gdje ljudi bez ako ne kritički prihvaćaju jako puno stranih izraza Uh, i ono, negdje možda i ne obuhvate u potpunosti značenje, kako onda to, trebamo li uopće mi spriječavati, baviti se spriječavanjem toga da to ulazi u jezik nakon posla, ono, da, da mi zapravo kad razgovaramo sa svojom obitelji i prijateljima, kad jednog dana, ne znam, budemo pisali nekakav, uh, nekakav članak ili davali nekakvu izjavu za medije, ne onda ne iskoristimo te izraze, nego nađemo baš nekakvu zamjenu koju bi razumjeli govornici. A bilo bi dobro da, da imamo rezervi ili u priču ili da imamo određeni izraz koji bi mogao na to. To kad kažete, kad izlađete u javnost, kad govorite hrvatskim standardnim jezikom, ipak bi bilo dobro da to je to. Vi ste na neki način svaka skupina, što dijalektna skupina, što korporativna skupina, bankari, IT sektor i tako dalje, oni imaju nekakav svoj žargon. To je žargon svake, svake od tih skupina. Bilo bi dobro da za sve te izraze postoje izrazi kojima vi možete komunicirati s javnošću tako da vas svatko razumije, jer ako vi upotrebljavate određene karatice izraze koje nitko ne razumije, onda imamo problem. Teško je zapravo, uh, uh, da, samo je pitanje hoćete li vi na taj način stupati u javnost. Uh, dakle, uh, riječ je o tome da jezik sam ima jako, jako snažno, pogotovo Hrvatski, ima, što je možda manje poznato, ima, ima snažne uh, samoregu, uh, uh, svojstvo samoregulacije. Dakle, on doista filtrira uh, mnogo toga što u hrvatski jezik dolazi i nešto od toga preživljava, nešto, nešto se zamjenjuje i nešto uh, uh, postaje drugčije. Dakle, uh, uh, opet ni tu nema nekakvog pretjeranog pravila. Uh, hrvatski jezik je... Uh, jedan izrazito živ i živahan organizam. Radila sam u jednoj radijskoj emisiji gdje me voditeljica pitala kako je stanje, gotovo, gotovo krvna slika kako je hrvatsko jezik, kako je hrvatski jezik organizam, u kakvom je on stanju. Ja kažem, pa ima tisuću godina, sasvim dobro se drži i nikad nije bio mlađi i živan nego što jest. Dakle, odlično je stanje. Tako i ovdje. Dakle, hrvatski jezik će sigurno i tim svojim mehanizmima samoregulacije neke stvari isfiltrirati, neke stvari će otpasti, neke će ostati preživjeti, bit će modificirane. Vi sad govorite u jednom vremenu, za 20-30 godina će biti neko sasvim drugo vrijeme. I pitanje je što će od ovoga svega preživjeti i koji će izraze preživjeti. Neki hoće ostati, a ostali su oni izrazi i iz engleskog jezika, iz njemačkog jezika, iz francuskog jezika, mađarskog, turskoga koje danas upotrebljamo sasvim uobičajeno, sasvim normalno. Mnoge su prilagodili, pa danas uopće ne prepoznajemo da su u klasični primjeri top uh, kutija, rakija, da su to zapravo sve turcizmi, boja, da su to turcizmi i kavez, uh, uh, a danas ih ne doživljamo kao strane riječi, iako one jesu stranog podrijetla. I brojne, brojne druge. Kažu neki da uh, nema vaš jasnih uh, i egzaktnih uh, statističkih podataka, ali da je više od 70% riječi hrvatskog jezika zapravo nema u osnovi uh, hrvatski, odnosno slavenski korijen. Mm -hmm. i to je zapravo uh, jako dobra jako dobar nekakav nama jako neko dobro upozorenje da hrvatski jezik ne možemo prvo očistiti od mm -hmm. samih riječi to i ne treba nema potrebe s mi njega volimo zbog toga što je takav a isto tako će sigurno i ovo doba u kojoj mi sada živimo u, u doneti neke promjene u jeziku hoće li se to nekome sviđati ili ne i kako će zapravo to biti za 20, 30, 50 godina to ćemo neki će vidjeti, neki neće, ali uh, sigurno će, kažem, nešto ostati i prilagodit će se. Hrvatski jezik u svakom slučaju neće propast, to ja, jako Vrlo. važno. Uh, niti, će, niti će, ne znam ja kada, odu, odu neki jezikoslovci i moja malenkost uh, spozornice uh, jezikoslovne da će sada sve sve se srušiti Naravno da neće, hrvatski jezik će preživjeti i zapravo bit će onakav uh, kakvim ga žele njegovi govornici. Dakle, uh, ako je mogao preživjeti teška razvoja, izrasta teška razvoja, kada nije bio samostal, kada nije bio ni službeni, kad se nije mogao, nije se smio govoriti o u brojnim institucijama a, u Hrvatskoj, vi niste mogli na željeznici se zaposliti prije 150 godina i govoriti hrvatskim jezikom, vi ste dali mađarski. Dakle, gledajte, u vlasti Dakle, a, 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 to je bila situacija iz koje smo mi bez ikakvih problema izašli i dan danas govorimo o slobodno hrvatskim jezikom koji je, je i službeni jezik Europske unije. 30 godina se slobodno razvijamo. Dakle, po mom mišljenju, tih nekih ugroza za koje neki govore da postoje, ja mislim da više uopće nema. Da pače, mislim da, da možemo slobodno govoriti o hrvatskom jeziku i svim njegovim ljepotama i divotama i krasotama i vrednotama, a da neće sad neko mene pričekati ovdje ispred studija i odnes me u zatras zbog toga što sam govorio o hrvatskom jeziku. Nekad je to možda bilo tako. Danas, kažem, hrvatski jezik ima neke druge probleme i, i, i po mom mišljenju meni je drago da ima ove probleme koje ima, a da nema one koje je nekad ima. a Nekad imao, da. E, Evo sad kad smo kod problema i uopće imali tu problema, e, iz pozicije jezikoslovca, vi i vaše kolege, kako gledate na podučavanje hrvatskog jezika u školama, u osnovnom srednjem školstvu, je li dovoljan broj sati hrvatskog, ili se obrađuje onako na način na koji bi trebao, trebali nešto mijenjati, imate li neke nekakve ideje oko toga. Budući da smo mi ovako obrazovni portal, protiv nas dosta učenika i njihovih nastavnika, sigurno će im ovaj odgovor na ovo pitanje biti zanimljiv. malo koliko ću ja biti kompetentan, do tome, tome sudim. Uh, mogu iz, iz vlastne perspektive, mm -hmm. uh, mogu reći da, dobro, ja sam jezikoslovac, nisam profesor u školi, ali ono što je evidentno kad se pogledaju statističke podaci između uh, Hrvatske, dakle, broj sati hrvatskog jezika u Hrvatskoj i broj sati materinskog jezika u nekim drugim zemljama, Mađarske recimo ili Finjska i tako uh, dalje, osjeti se zapravo da je jasno je vidljivo da u hrvatskom jeziku, hrvatskom jeziku se daje premalo vreme. To je istina, mislim da je 4 sata u srednjoj školi, 5 sati u osnovnoj školi, dok recimo u Finskoj mislim da je 11 ili 12 sati materinskog jezika. Dakle, očito je tu, očito je tu jedan uh, um, prebukirani -pre bukiran raspored u osnovnim srednjim školama brojnim predmetima a s druge strane hrvatski jezik tu onda ipak po mom mišljenju trpi to nije sad samo stvar ovako recimo tako znanstveni, znanstvenički pristup moj nego to primjećuju brojni, brojni gorici hrvatskog jezika kako nam je javni govor loš e pa to je sad pitanje zašto nam je javni govor loš zašto naši zašto ljudi koji govore o javnom prostoru slabije se izražavaju zbog čega mi imamo problem s komunikacijom, javnom komunikacijom zašto je zašto mi doživljavamo nekog govornika recimo engleskog jezika u americi kad dođe tamo na, u neku televizijsku emisiju ljudi razgovaraju nevjerojatno dugo mogu govoriti o nekim temama raznovrsnim vidimo jednu čini mi se veću rekvenciju ljudi iz nekih drugih jezika dakle po mom mišljenju bi trebalo veću pozornost posvetiti prvo naravno povećati satnicu ako je moguće a vidim da postoji u naznakama nekim da će doći do izvjesne promjene koliko sam vidio u eksperimentalnoj nastavi koja se sprema da će doći do povećanja satnice hrvatskog jezika što je dobro ja to cijelo, cijelo vrijeme upućujem ali po mom mišljenju bi trebalo više poraditi na izražavanju i pismenom i usmenom to je jako važno dakle da se da se mlađe generacije više da imaju više prilike da se izražavaju dakle pisanje mm -hmm. a, a ponajprije po mom mišljenju čitanje a, osnova bilo kakvog malo boljeg kvalitetnijeg razvrstig upotrebe hrvatskog jezika dakle bez čitanja bez a, proučavanja hrvatskog jezika po mom mišljenju jednostavno ne može se niti ne može se niti razviti nečiji vokabular ako jednostavno ne upotrebljavate ne čitate nemate doticaj s riječima ja bih rado volio savjetovati iako kažem znam koliko je program nastavni program poprilično zgusnut koliko je teško profesorima proći sve ono što oni moraju proći ali u svakom slučaju čitanje, što više čitanje što više prepričavanje pisanje isto tako i služenje riječnici da bilo bi dobro da se mlađe generacije nauče služiti riječnicima. Da riječi koje ne poznaju, da ih mogu pronaći u riječnicima. Ne riječi iz stranih riječi. Ne riječi iz stranoga podrednja, nego riječi Hrvatske. Ja sam vidio jednu, jednu, jednu reportažu gdje govore da mlađe generacije ne znaju što znači suton, što znači hrid. Dakle, imaju problema s tim. A zašto imaju? Pa zbog toga što slabo čitaju. I po meni bi, a da ne govorimo o riječi na uznak i slične stvari koje koje bi, koje bi mnogima ono, ili on kraj što to zapravo znači upotrebljavaju u pogrešnom značenju. Dakle i proučavanje i proučavanje riječi putem rječnika, pronaženje tih nekih izraza iz hrvatskog jezika koji mi nisu razumljivi da ne prođu samo kada čitaju lektiru, da im to bude kao da razumiju, a ne, a ne razumiju. Zbog toga, kažem, mislim da je jako važno. I još što bih volio, volio bih da se mlađe generacije više pozabave onim govorom koji govore njihovi učar njihove bake starije generacije dakle hrvatski dijalektori su kolege hrvatskog jezika dakle to je po mom mišljenju i knjiga književnost literatura pisanje govor i naravno proučanje hrvatskih dileka odnosno da poslušaju svoju baku i didu to sad u mjestu hrvatskog jezika da vide zapravo neki izraz koji ne upotrebljavaju pa, pa da zapravo pokušaju doći do značenja određenog izraza koje njima ne u hrvatskom standardnom jeziku i na taj način bi oni mogli i tekako onda i obogatiti i naravno i svoj vokabular, a i hrvatski jezik kao tako. Evo, super mi je da ste spomenuli zapravo izražavanje gotovo pismeno, zbog toga što smo zadnjih nekoliko godina svjedočili situaciji uslijed jedne promjene pravila prije četiri godine da se na ispitu državne mature iz hrvatskog jezika, da je određen broj učenika, nije bilo pravilo da se mora položiti esijski dio ispita, da bi se mogao položiti zapravo cijeli ispit. Oni koji su dosta dobro uspjeli riješiti dio s književnosti, povješću i hrvatskim, ono, pravopisom hrvatskog jezika, ali nisu na eseju napisali ni jednu jedinu riječ, su mogli dalje taj ispit položiti. To je zapravo izazvalo očekivano brojne reakcije u, u javnosti od samih nastavnika ne samo hrvatskog jezika nego svog nastavnog osoblja da zapravo potičemo, potičemo, učenike da se ne trude uopće pismeno izražavati. Evo sad i ove godine konačno, to je, ovo ovaj je bio više moj komentar, ove godine se zapravo u potpunosti promijenio jel, Hrvatski ispit iz hrvatskog jezika na maturi, pa je to sad jedna razina. Sastoji se od tri dijela, taj ispit svaki mora biti zadovoljen da bi se ispit mogao položiti tako. E, inače, evo sad kad smo imali pismeno usmeno izražavanje, nekako se čini da je to u našem obrazovnom sustavu, stvar sa svim jezicima, da je jako puno se pozornosti, sad je li to zbog tog te zgusnosti, kako bi priča usmjerava upravo na gramatiku pravopisa nekakva pravila, i, i, da, a da se malo posvećuje zapravo razgovoru, a, i, a, raspravi a, vječnici, to, a, raspravljanju o a, etimologiji riječi, značenju njihovom, a, promjeni značenja kroz različite, različite periode. Kako to sad, evo, a, kako promijeniti to dok se, dok se ne dogodi neka veća? Ili uopće moguće, moguće da se nastavnici više fokusiraju na, na izražavanje i na razgovor i na pisanje u trenutnom sustavu ili nam recimo treba ova neka promjena poput cijelodnevne nastave? Ono, kao ili to zahtjeva ipak neki, neku, neki veći period vremena. A dobro, svaka promjena, jedna promjena nije, nije laka. Mi smo svi svjesni da treba doći do određe promjena. Ja bi se samo vratio na ovo što ste maloprije spomenuli da doista od ove godine će matura biti više ta, ta situacija u kojoj smo se našli prije nekoliko godina da su djeca ostavljala odbora prazala i papira a prolaze maturu iz hrvatskog jezika po mišljenju poražavajući to je najlošije moguće rješenje doduše tad su, tad su rezultati mature bili nešto bolji vjerojatno će ove godine opet rezultati mature biti katastrofalni pa će biti zbog mm -hmm. toga ali ja se da neće mm -hmm. budući da više neće biti takvih je bilo popriličan broj koji su sada razobavno treba se poticati naravno djecu da ipak da ipak uh, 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 se izraze da ipak napišu barem nešto pa ne moramo ne, ako, ako ne shvaćaju temu odnosno uh, da ipak nešto napišu da, da ipak se izraze, na bilo koji način meni uh, puno je bolje nego baš da ostaje prazan papir a što se tiče uh, toga uh, kako utjecati na kako utjecati na promjene pa uh, povećanjem satice hrvatskog jezika to je sigurno prvi korak da se i da se prepusti po mom mišljenju više profesorima pa čak i samim učenicima uh -huh. da oni budu ti koji će kreirati ja sam se bio zalagao zato kad je bila promijenjena lista lektirnih naslova uh -huh. ja sam se bio zato zalagao sam se zato da se načini jedna šira poduža lista iz koje bi profesori pa i učenici mogli sami birati naslove koje će obrađivati dakle više bih prepustio to profesorima nastavnicima i kreativnosti kreativnostima jako mnogo kreativni, fantastični profesora hrvatskog jezika, ne samo hrvatskog jezika, naravno, ali govorimo o tome, koji su sposobni iznijeti nastavu na poseban, specifičan, drugačiji način, kreativniji, da hrvatski jezik se poučava i proučava ne isključivo samo, što kažete, preko pravopisa gramatike i pravila jezičnih, nego da zapravo bude, da se pokaže u njegovom, u njegovom prirodnom staništu, prirodnom okružu, znači u književnosti, u tekstovima s kojima će se danas sutra Djeca, djeca okruživati kojima će biti okruženi i naravno poticati djecu ako ikako moguće da i sami se izražavaju i da se trude putem raznih raznih načina postoje naravno i digitalne lati kojima bi se oni mogli i sami i sami malo bolje malo češće malo više izražavati u hrvatskim jeziku da je baš drago mi je da, da imamo to, da to mišljenje od stručnjaka, jer zapravo novinari koji prate ovaj sektor su i drugi obrazovni stručnjaci su jako često upozoravali na to dok, dok su se mi pravila na maturi i Sudi da to zapravo puno uh, može imati veće posljedice nego što se ovako čini u startu. Aha, malo će popraviti neku statistiku prolazaka, ali kakva se poruka šalje i na što će se budući maturanti usredotočavati, hoće li netko prolaziti dvije, tri godine kroz školu i razmišljati, ma nije me briga što ne znam, baš pisati esej jer onako to ne moram položiti. Da, a kako uh, će to te posljedice imati na njegov opće razvoj? Jer... Da, Uh, hrvatski jezik je naravno u svim predmetima. U svim predmetima. S, svugdje ga ima, dakle svugdje se morate izražavati hrvatskim jezikom, pa s te strane on je osnova za sve predmete, općenito za, a da ne govorimo za bilo kakvu elokvenciju i javni nastup. Um, jedna, jedno pitanje ovako meni dosta, još jedno nešto, naš, to ovako željno iščekujem odgovor. Uh, mogući zakon o hrvatskom jeziku, nekad se u javnom prostoru pojavila nekakva ideja da uh, će postojati, da bi bilo dobro da postoje neke propisane kazne za ne znam, medije recimo koji krše uh, neka određena pravila hrvatskog jezika. Što mislite o tome ovako u kratko? Ovo kratko grožim <laughs> Ne mogu vjerovati zapravo da danas postoje ljudi koji, koji misle da je to dobro za hrvatski jezik. Da to bilo dobro za bilo koga. Osim eventualno za one koji bi se bavili kažnjavanju, ako netko ima tih nekih možda sadističkih a, a, pobuda, onda, onda, to, onda razumijem da neko sinu želi nekoga kažnjavati, a, stavljati ga na stup srama i slično, ja sam daleko od toga. Dakle, potpuno suprotnoj strani smatram da bilo koji govori hrvatskog jezika danas, što bi rekao 21. stoljeću, iako je to ono fraza već koja se vrlo često upotrebljava i zloupotrebljava, dakle danas u 21. stoljeću da se nekoga kažnjava zbog bilo čega što se tiče hrvatskog upotrebe hrvatskog jezika. Mislim, spomenuo sam određene razvojne faze hrvatskog jezika i neke teške faze hrvatski kada nije bilo nikakve zaštite niti mogućnosti da vas bilo ko zaštiti a kada niste smjeli govoriti hrvatskim jezikom. dakle a sad ćemo zapravo danas kad smo kada više nema ni granica prema Evropi uopće i kada se otvaramo više ni valutu svoju nego zajedničku valutu sa cijelom, to sa velikim dijelom Europe mi ćemo danas govoriti o nekakvom silnom zatvaranju hrvatskog jezika odnosno za recimo tako potrebom za izvanjskim regulatorom a, hrvatskog jezika po meni je to najapsurdnija stvar koju sam čuo u posljednje vrijeme zapravo a, a, sve suprotno od onoga što bi zapravo hrvatska trebala činiti sažeto u nekom zakonu o potrebi hrvatskog jezika a govorio sam i o, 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 o mehanizmima samoregulacije pa to je upravo ono što je hrvatski jezik očuvalo to je ta njegov, to je ta njegova diferencija specifika za neke na neke druge jezike imate jezika u eu uh, kojima njegovi govornici uopće ne govori. imate irski jezik kojim, kojim govori koliko tri 4 ili pet posto govornika uh, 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 irac dakle evo bio sam vjerojatno nedavno u luksemburgu uh, svi su natpisi na uh, na francuskom, na njemačkom, luksemburškom ga ima minimalno. Ljudi u slabije govore luksemburski, odnosno više govore francuski i njemački, ali luksemburški je službeni jezik Europske unije. Kao što je relativno nedavno uh, irski postao uh, i u operativnom smislu službeni jezik Europske unije. Do tada je bio samo formalno, a sad i operativno, što je relativno nedavna priča. Dakle, nekad su nas plašili uh, da će se hrvatski jezik utopiti u zajednice europskih naroda, da će se utopiti u tim među europskim jezicima, da će nam neko nametnuti nešto drugo i da ćemo zapravo mi izgubiti svoj jezik. Što je nevjerojatno zapravo zabluda, odnosno po meni čisto jedno strašenje i stvaranje atmosfere straha i ozračja strah. Sad, i, iz te atmosfere, iz tog ozračja straha, po mojom mišljenju dolazi i zapravo ta nekakva ideja koja je, je nova, ona je stara barem, barem 30 i 30 nešto godina ideja zakonske zaštite javne uporabe hrvatskog jezika. Dakle, vidio sam, neki su kolege spomenuli, da kaže, ne znate da li, da li se u nekom dućanu ili u nekoj trgovini prodaju jaja ili kompjuter. To kao zato što se ne zna po natpisu, što, mislim, pa šta kad dođu u mango, traži, traži onda voćku, ne razumijem, kad dođu u galeb, traži ptice, a tamo su gaće i potkušlje. Dakle, u tom smislu, meni je nevjerojatno zapravo da, da se neko služi tehnike argumenta argumentima koje uopće ne stoje dakle no. prvo i osnovno hrvatskom jeziku nije bio potreban zakon da bi se sačuvao mm -hmm. a što će mu sad da, da bi no, no, prvo no. što ga ugrožava da li ga nešto ugrožava ili ga ne ugrožava ako ne ugrožava ništa što ćemo ga, od čega ćemo ga štititi? dakle prvo mi treba nekakva, nekakav razlog zašto bi išao u nešto postoje razni zakoni i donose se razni zakoni zbog raznih potreba. Prvo postoje potreba, pa onda donesemo zakon. Onda se donosi zakon. A ne, idemo izmisliti zakon, pa ćemo onda vidjeti kako će se to, toga svi znaju, pa čak i oni koji, koji, se bave tim jezičnim zakonodavstvom, kažu da se uglavnom jezično zakonodavstvo u EU minimalno provodi. Ja to znam. Me su kolegi iz Slovenije rekli, kaže, mi imamo zakon koji je a, relativno striktan, kazne su visoke, ali a, vi u Hrvatskoj imate, a, konkretno Netflix imate na hrvatskom jeziku titlove. Imate a, iPhone, a, imate izbornik na hrvatskom jeziku. A to nema u slovenskom. Oni nemaju niti Disney+, Plus, niti Netflix, niti iPhone, uopće nemaju na, na, na za slovenskom jeziku. Mm -hmm. Kako ste vi to postigli? Evo vidite, dakle, a naš zakon propisuje da to mora biti, a niko s toga zakona ne drži. Da. Dakle, da. A, da. A, imati zakon koji je mrtvo sloma, pa i po mom mišljenju je, nepotrebno a imati zakon o upotrebi hrvatskog jezika, nakon svega, to je dvostruko nepotrebno. Da, mislim, jezik ipak živi s ljudima i div, kako ljudi rastu, tako raste i on. Evo sad, ovako za kraj, neki par zanimljivih stvari. Recite mi, ovako kad, nekim istraživanjima, imamo različite dijalekte i ljudi imaju različite, ovaj, koriste različite žargone. Kad govorimo o hrvatskom standardnom jeziku, koje su nekako najčešće greške koje naši ono, govornici u hrvatskoj, govornici hrvatskog jezika, rade kad je u pitanju standarda, ono, u standarda, u smislu če i je, je. Što je tu zapravo, što je najteže uh, naučiti, ajmo tako reći, od hrvatskog standardnog jezika? Pa, sigurno, da, upravo te primjere koje se spomenu. Gledajte, u hrvatskom jeziku je to jako mnogo govornika koji ne razlikuju čeće. Dakle, pa se govori tvrdo Č, meko Č, se moja mama uvijek govora šta tvrdo meko Č i Č, to je, to je u, mm. u mom govoru. Dakle, ali to ne znači da je u, i u drugim govorima. Cijeli ovaj sjeverozapadni dio Hrvatske nema razlikovanje tih dviju a, tih, tih dvaju glasova. Č, jedan je srednji Č, tako da vam ne kažu, više bliže, bliže ome, recimo tako, tvrdo č. Mm -hmm. Dakle, sigurno da je to problem za govornike u ovaj sjevrozapadnog dijela Hrvatske da naučiti tu razliku i tu ima jako mnogo pogrešaka. Ali opet s druge strane, fascinantno je da su na natjecajem iz hrvatskog jezika, koji vi pratite kao portal, to znam da ovdje baš nalazim često i čitave popise onih koji su, koji su nastupili na iz hrvatskog jezika i kad pogledam listu, Međimurska županija, Varaždinska županija često ostaju prva mjesta iz natjecanja iz hrvatskog jezika, što znači, znači, da oni koji nemaju niti i je, je dakle nemaju taj, taj pravopisni pravopisni slučaj, niti imaju ovo čo, i čo razlikovno, oni ipak mogu slati hrvatski jezik na tim razinama. Da, doista, mi smo pratili i putem našega, našeg portala, odnosno pravopisa putem, na internetu, pravopis.hr, mi smo vidjeli zapravo najčešće upite. I ti najčešći upiti doista se kreću u ovom smjeru što vi kažete. Dakle, da se kaže korijen, jer je to zanaglasno, pa onda zbog toga taj i je. I je se često gubi, nije baš je svijest, nesvijest, svjesno, nesvjesno. Uh, osjećaj, osjet. Uh, gdje, god se, uh, gdje god se, glas uh, taj jat uh, dulji, a, a, a tu onda ljudi nisu baš sto posto sigurni, a i sama duljina sloga, uh, naravno u govorima, pogotovo kažem kajkavskima, uh, praktički je uvijek isto dugi slog i praktički oni nemaju distinkcije po dugom i kratkosti. I onda imamo i je, je problemi, dakle koji su ne samo to, dakle velika većina hrvatskog jezika uh, ili su ikavci ili su ekavci, i oni praktički se imaju problema. Dakle, to su najčešće pogreške, ali jer ja će baš nemam pretrenu potrebu da ističem pogreške ljudi u govoru. Ratno nedavno smo objavili jedan priručnik stoji, jedna najčešća pogreška. Meni je od svih tih pogrešaka najzanimljivija jedna koju sam vidio dosta često, koja nema veze ni sa črče, ni sa jeje. To je glagol koji ima tri uzastopna ti. Štititi eto. i zaštititi. I to kad pišu infinitivu često izostave posljednje ovaj zadnji ti. Zaštiti. Pa zaštiti, da. I onda trebamo zaštiti, ne znam, hrvatski jezik. Dakle, vrlo, vrlo česta pogreška nalazi me na naslovnicama novina, jer je, eto, činjam se pre, kao pretjerano, zalihosno imati tri ova ti, ali ne, to je, to je ispravno. Znači, štititi i zaštititi, to je Ajde, recimo, meni baš onako najsimpatičnije pogreške. Da, evo, iskreno s tim se jako često susrećemo kad god prenosimo neke prodale, nešto čitamo toliko da je, da vjerujem i drugim kolegama iz Rajce, meni u nekom je trenutku bilo, ja sam u nekom trenutku sam sebi postavio pitanje je ja griješim u nečemu. <laughs> Ili ovo bilo što, što se događa, zašto je svugdje, zašto svugdje, to, toliko često to zapravo vidim. Mene je još jedna, jedna stvar oko grešaka zanima, ako ni, to je manji dio razgovora našeg bio su greške um, što se tiče hrvatskog standardnog jezika i uh, pravilnog naglašavanja riječi koliko smo tu uh, ja nikad recimo evo, osobno nisam imao uh, o, osjećaj za, za to kako naglašavam određene riječi i zanima me koliko zapravo mi kada u javnom prostoru kada ljudi govore u javnom prostoru koliko pravilno naglašavaju riječi, koliko, koja pa je najčešća neka greška u naglašavanju? Pa sad ovako, ajde, da ja dijagnozu postavim, barem ono što se slušao od danas, mm -hmm. mislim da nije bilo nekih, nekih naglasnih kod vas vrludanja. Doista su od 90. godina mediji poprilično, poprilično su otišli u ovim smjeru Uh, sjeverozapadne Hrvatske, ipak je ovdje najveća koncentracija medija, sad dolazi do jedne malo uh, kapilarizacije medija, pa imamo i, i razne gore medije uh, i, i drugi krajem Hrvatske, ali uh, ove, ove, nacionalne frekvencije su uglavnom, kažem, uh, negdje u Zagrebu, pa onda i stoga dolazi do jedne malo, recimo, tako fleksibilizacije uh, standardno jezične četveronaglasne uh, norme. Dakle, to je, po mom mišljenju, jest problem hrvatskog jezika. Zami ja to govorim kao sebe, kao, budući sam jezikoslovac, pa i dijalektolog i akcentolog. Ali, s druge strane, meni je, meni ništa od toga nije niti strano, a niti mi je odbojno ako se govoru, ne, nečim govoru, osjeti i čuje da je da ima neko, neko podrijetlo koje nije, recimo to tako, da se rodio u središtu žarišta hrvatskog standardnog jezika kojeg zapravo i nema. Jer mi nemamo područja u Hrvatskoj, bi se reći, e, oni govore najčistijim uh, hrvatskim standardnog naglaskom. Toga nema. Zanimljivo je isto tako da velika većina, pa mislim da nekih 70% govornika hrvatskog jezika, nema kratko uzlazni naglasak po slovu svom dijapazonu, dakle, naglasaka. Dakle, nema u svom portfelju uopće kratko uzmanje naglasa, kao što recimo u riječi sestra, magla, dakle, žena. U tih riječi nema, oni, velika većina govori hrvatskog jezika ne čuje taj naglasak i odnosno izgovara ga kao kratku uzlazi, kako sam ja rekao. Ne govore žena, sestra, magla i to im je sasvim u redu. Dakle, jako mnogo se griješi, kog sam vidio, isto tako, ajmo vrati se na ovaj glagol a, zaštititi a, da i zbog nedostatka dugo uzlaznog naglaska u brojnim hrvatskim dijalektima se događa prenošenje toga naglaska na, a, na, na prvi slog i smatra se da je to kao ured kao zaštititi što je isto pogrešno. Dakle, a, jako mnogo tih a, a, glagola, glagole su uglavnom problemu, iako su u problemu naravno imenice pa onda govore avion telefon kamion što je naravno ovdje u zagrebu sasvim uobičajeno negdje drugdje para ljudima uši ono što je zanimljivo meni kao jezikoslovcu jako često dobijemo pisma ogorčenih uh, gledatelja ne bih bi mogao pretpostaviti jesu li stari ili mlađi čini mi se su malo stariji ili pišu običnim, uh, pišu obično pismo uh, užasno ti zapravo uh, lošim naglašavanjem pogotovo na državnim televizijama. To ih jako smeta, jako im to smeta i stalno to spominju, pa naglašavaju, progonili bi spikere koji se tako izražavaju, a ne samo spikere, nego i ljude koji govore kada bude neki show televizijski, onda se ljudi malo više opuste, onda, onda upotrebljavaju neke izraze iz svojeg doma. Ja mislim da bi bilo dobro truditi se, a trud je ono što se zapravo treba se nego trudi, govoriti pravilnim hrvatskim jezikom, naglašavati, a to se doista može i oni koji kažem ako to mogu neki televizijski voditelji koji, su, koji nisu kažem u tom središtu koje ne postoje, a, ako su rođeni negdje a, gdje nemaju te naglaske a to su uspjeli shvatiti znači da se to može trud je sigurno nešto što se, što se cijeni i trebamo se svi truditi i govoriti i hrvatskim standardnim jezikom i hrvatskim standardnim jezičnim naglasima. a četvero jezičnim četvero naglasi. e sad, a, nekima će to poći za rukom a, bolje nekima manje ja, koji kao i u svakoj naravno stvari e, drago mi je da smo došli do zaključka da zapravo nećemo nećem nikoga kažnjavat zbog toga što, ovaj, što nešto ne kaže ili ne napiše na način ovaj, na koji bi bi bilo ispravno prema hrvatskom standardnom jeziku e, drago mi je što ste se odazvali na našem pozivu bili s nama danas u studiju mislim da smo prošli zapravo dosta dosta tema od same manifestacije mjeseca hrvatskog jezika pa sve do gradiva u školi državnoj maturi sve ono što mi evo, vjerno pratimo svake godine 12 mjeseci i što posebno zanima naše gledatelje tako da bi vam još jednom zahvalio što ste bili naš gost i do nekog neke sljedeće prilike, a vjerujem da će biti vrlo, vrlo brzo. Hvala vam na pozivu, naravno da ću se odazvati kada me budete zvali, a s druge strane moram reći da ja vama čestitam na vašem poslu koji vi radite i jako važno se populaciji obraćate, populaciji na koje je, na koje je zapravo svijet ostaje, to su ti mladi a, i oni će zapravo iznijeti našu budućnost i budućnost hrvatskog jezika. U tom smislu Uh, pratim naravno vaš portal uh, i ono što vi radite, odnosno vaše portale, to što vi radite, uh, Pište uh, izvrstnim hrvatskim jezikom i samo tako na.. Hvala puno. Hvala vam. Gledali ste i slušali još jednu epizodu Srednja HR podcasta. Nastavite nas pratiti na www.srednjahr na našem TikToku, Instagramu, uh, Facebooku uh, i vi koji želite, pretplatite se na srednjahr uh, slash pretplata.